Imamo jedno standardno pitanje, a to je roditelji moga muža mene ne voli, ne poštuju i nisu sa mnom toliko bliski kao sa drugom snahom. E, I nakon toga dolazi dugo pitanje, iako ja ne volim duga pitanja i mnoga pitanja i odbacimo samo zato što su preduga, preduga previše detaljisanja, pa kaže ova naša sestra ona svog muža podstiče da ide da da čini dobročinstvo roditeljima ali njihov odnos i prema njemu i prema njoj je znači ne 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 kako je napisano nije znači lijep pa se i taj muž u jednu ruku odalji od svojih roditelja pa eto rekao svojoj ženi on e, kaže ja ću ići ako će ići sa njim njegova supruga ja smatram u slučajima da znači e, ovakvim slučajima bez obzira moramo znati da je djeci obaveza činiti dobročinstvo roditeljima. To što roditelji nekada daju drugom djetetu više prednosti, voli jedno djete više, voli njegovu subrugu više, prema njemu se obhodi drugačije, ipak dobročinstvo prema roditeljima ostaje obaveza. S druge strane, znači, E, ako muž kaže svojoj supruzi ja ću obilaziti svoje roditelje, ali da ideš ti sa, e, sa mnom, mislim da tu supruga, bez obzira što će možda nešto morati malo i progutati i strpiti se, ali e, kako bi ona bila uzrokom da njen muž obilazi svoje roditelje, mislim da se e, supruga treba odazvati svome mužu, da sa njim povremeno odu kod njegovih roditelja, ako on već ne želi da ide sam i uvjetuje da ona bude sa njim, mislim da supruga treba znači nešto i osaburati, prešutjeti, ali je bitno da znači dokažu i pokažu da to njihovo dijete i dalje čini dobročinstvo svojim roditeljima.